U Jugoslaviji se nije živjelo u izobilju, ali se živjelo bez straha. Čovjek je znao, ima posao, ima zdravstveno, ima školu za djecu. Plata nije bila velika, ali je bila dovoljna za stan, režije i jednom godišnje more. Stanovi su se dobijali preko firme, ne preko kredita za cijeli život. Radnik je imao dostojanstvo, nije bio broj, bio je čovjek. Školovanje i liječenje bili su besplatni. Dijete radnika imalo je ista prava kao dijete direktora. Ljudi su se družili, vrata su bila otvorena, komšija je bio sigurnost, ne prijetnja. Nacionalnost se rijetko pitala, važnije je bilo kakav si čovjek. Sistem nije bio savršen, postojale su zabrane i problemi su se skrivali, ali država je stajala iza čovjeka. Danas imamo više svega, ali manje sigurnosti i mira. Da li si ti živio u Jugoslaviji ili slušaš priče starijih?